Dobrý večer, dobrý večer. V centru družimo se uz serijal predavanja na temu Šrimad Bhagavatam, odnosno Bhagavat Purana. Diskutiramo ili čitamo osmo poglavlje prvog pjevanja. I danas je zapravo četvrti dio, zadnje predavanje na ovo poglavlje. Ranije smo pričali, odnosno zadnji put smo pričali o tome kako kraljica Kunti nakon što je završila bitka na Kurukšetri upućuje molitve koje se sastoje tri dijela. U jednom dijelu, u prvom dijelu ona slavi zapravo transcendentalnu poziciju svevišnje božanske osobe Šri Krišne, kako bi ukazala na to zašto je Krišna vrijedan upućivanja molitvi. I zatim opisuje kako je Krišna zapravo iz svoje velike ljubaznosti i privrženosti svojim baktama, čistim dušama koje žive život bakti ili ljubavne predanosti njemu, uvijek bio prisutan u najtežim okolnostima njenog života. I diskutirali smo također o tome kako je zanimljivo da, iako je kraljica Kunti, prije nego što je postala kraljica, bila je princeza, dakle živjela je iznad prosječan život. Međutim, čak je i ona imala iskustvo bijeda materijalnog postojanja i iskustva boli i patnje u ovom svijetu. I slušali smo o tome kako je njeno osobno iskustvo da su te životne, zahtjevne životne situacije koje možemo nazvati izazovima ili čak i bolima i patnjama u životu osobe koja stremi ka duhovnom vrlo korisne i kako takve situacije mogu biti iskorištene kao odskočna daska za dublje povezivanje s Bogom i uzimanje utočišta u Bogu. Isto bi objasnila da osobe koje nisu iscrpljene materijalnom egzistencijom vrlo teško mogu iskrenih osjećaja prići Bogu. Ali smo također diskutirali o tome da materijalno uvjetovano stanje nije nužno niti predispozicija, niti otežena okolnost za nečiji duhovni rast, već ovisi o tome koliko se izlažemo duhovne moći, duhovne energije ili milosti u toj mjeri iz bilo koje perspektive životnih okolnosti možemo duhovno napredovati i osjećati prisutnost Boga u našem životu. Danas nastavljamo s Kuntinim opisima transcendentalne prirode Krišne i također opisima nekih od zabava Krišne, gdje Kunti diskutira o tome, odnosno govori o tome koji su razlozi zašto Bog silazi u ljudsko društvo. I općenito, ne samo u ljudsko društvo, već u materijalnu atmosferu. Gospodine moj, tvoje gospodstvo smatram vječnim vremenom, vrhovnim upraviteljem i se prožimajućim bićem bez početka i kraja. Svoju milost podjednako dijeliš svima. Nesloga među živim bićima posljedica je uzajamnih društvenih odnosa. Zaboravio sam reći da nakon što je Kunti uputila molitve i Krišna ih prihvatio, počinje uvod u deveto poglavlje. Dakle, kralj Judištir, točnije Suta Gosvami, upućuje mudrace iz najviše ranije kojima prepričava Šrimad Bhagavatam, kako je Judištir također nakon završetka bitke na Kurukšetri osjećao veliku tugu i bol zbog smrti nebrojenih ljudi, a uzrok ili razlog je bio taj da on bude postavljen na poziciju kralja svijeta. I tim dijelom će biti zapravo završeno osmo poglavlje, a to je ujedno i uvod u deveto poglavlje. Nakon što je Krišna čuo Judištirovu samokritičnost i izražavanje tuge, boli i osjećaja, odveo ga je na bojno polje Kurukšetre, gdje je još uvijek ležao djed Bišmana posljedica strijela
kako bi Yudhištir od svog djeda osobno čuo i duhovne upute i, možemo tako reći, da, i duhovne upute za njegov vlastiti duhovni rast, ali također i duhovne upute za upravljanje kraljevstvom. Odnosno, duhovne upute za onog koji je vođa ili lider. Još jednom ću pročitati ovaj tekst. Gospodine moj, tvoje gospodstvo smatram vječnim vremenom, vrhovnim upraviteljem i sve prožimajućim bićem bez početka i kraja. Svoju milost podjednako dijeliš svima. Nesloga među živim bićima posljedica je uzajamnih društvenih odnosa. Prabhupada piše, Kunti Devi je znala da Krišna nije bio njezin nećak, niti običan član njezine obitelji. Savršeno je dobro znala da je Krišna prvobitni gospodin koji živi u srcu svih živih bića kao nadduša Paramatma. Drugo ime za gospodina u obliku Paramatme Kala ili vječno vrijeme. Vječno vrijeme je svjedok svih naših djela, dobrih i loših, koji određuju posljedice. Beskorisno je reći da ne znamo zašto i zbog čega patimo. Mi možemo zaboraviti nedjela zbog kojih sada patimo, ali moramo imati na umu da je Paramatma naš stalni pratilac i zato zna sve, prošlost, sadašnjost i budućnost. Budući da Šri Krišna u svom aspektu Paramatme određuje sve postupke i posljedice, on je vrhovni upravitelj. Bez njegovog se odobrenja niti vlat trave ne može pokrenuti. Živa bića dobivaju onoliko slobode koliko se služuju, a zlouporaba te slobode uzrok je patnje. Gospodinove bakte ne zlorabe svoju slobodu i zato su dobri sinovi gospodina. Ostali koji to čine ispaštuju i bijede koje određuje vječna kala ili vrijeme. Kala, odnosno vrijeme, nudi živim bićima i sreću i patnju. Sve je predodređeno vječnim vremenom. Kao što bijede dolaze nepozvane, tako i sreća dolazi bez pitanja, jer sve je predodređeno kalom, odnosno vremenom. Vječnim vremenom. Stoga nitko nije niti neprijatelj, niti prijatelj gospodina. Svatko ispaštaju živa plodove vlastite sudbine. Živa bića stvaraju tu sudbinu kroz društvene odnose. Svatko želi gospodariti materijalnom prirodom i tako kroji svoju sudbinu pod nadzorom svevišnjeg gospodina. On je sve prožimajući i može vidjeti svačije djelatnosti. Budući da nema ni početka ni kraja, poznat je kao vječno vrijeme ili kala. Jedna od pet temeljnih istina Bhagavad Gita ili tema koja obrađuje Bhagavad Gita je vječno vrijeme. Išvara, vrhovna božanska osoba ili vrhovni upravitelj, zatim prakriti priroda, dživa atma, živo biće, kala, vječno vrijeme i karma, odnosno djelovanje. A karma se odnosi i na uzročno-posljedično djelovanje. I kraljica Kunti ovdje ukazuje na to da različite vrste uznemirenja koje postoje među živim bićima posljedice su uzajamnih društvenih odnosa. I Prabhupada jako detaljno objašnjava kako funkcionira ili kako funkcioniraju ti međuljudski odnosi, možemo to tako reći. I temelj te nesloge je objašnjen u zadnjem dijelu ovog komentara, koji je jako znakovit. Još jednom, svatko ispaštaju živa plodove vlastite sudbine. Živa bića stvaraju tu sudbinu kroz društvene odnose. Svatko želi gospodariti materijalnom prirodom i tako kroji svoju sudbinu pod nadzorom svevišnjeg gospodina. On je sve prožimajući i može vidjeti svačije djelatnosti. Budući da nema ni početka ni kraja, poznat je kao vječno vrijeme ili kala. I taj zadnji tekst zapravo opisuje uzrok materijalnog postojanja živih bića. Ranije u ovom tekstu je također bilo objašnjeno da svako živo biće dobiva određenu količinu slobode sukladno kao posljedice svojih djelatnosti. I također je bilo opisano da čisti bhakta ili duša koja živi život predanosti Bogu ne zloupotrebljava svoju slobodnu volju. Točnije, takva osoba oplemenjena duhovnim znanjem i
vjernim slijeđenjem uputa duhovnih autoriteta, odnosno duhovnih učitelja, koji se u Vedama nazivaju ačarije ili oni koji pokazuju vlastitim primjerom kako živjeti život predanosti. Dakle, ne filozofsko debatiranje, foteljsko filozofiranje ili iznošenje različitih takozvanih istina, odnosno vjerskih dogmi ili demagogija, već život istinske predanosti Bogu. To znači biti bhakta. I osoba koja živi u potpunosti život predanosti Bogu umom, riječima i djelima, takva osoba se naziva kvalificiranim učenikom koji slijedi primjer duhovnog učitelja koji živi na isti način, i takva osoba prirodno postaje onda i kvalificirani duhovni učitelj. I u biti možemo reći da je najveće blago za živo biće dobiti mogućnost sresti takvu osobu ili takve osobe i slušati od takvih osoba duhovno znanje. U konačnici, to je tema cijelog Bhagavatama o kojem diskutiramo. Dakle, kralj Parikshit, unuk kralja Judištira, odnosno Arđune, je kralj svijeta. To znači da je njegova pozicija nevjerojatno uzvišena, superiorna u materijalnom kontekstu ili iz materijalne perspektive, dakle pozicija moći kralja svijeta. Vjerujem da bi mnogi državnici danas željeli ili imaju ambiciju biti kraljevi svijeta. I možda misle da su kvalificirani ili kompetentni da budu kraljevi svijeta. Kralj Parikshit je to postao životom potpune predanosti. Dakle, on je bio Rađa Riši, sveti kralj. I kada je došao trenutak smrti, a to se dogodilo zapravo u njegovoj punoj snazi, u praktično u mladosti, u 30 i nekoj godini njegovog života, kralj Parikshit nije, iako je imao moć, nije htio poništiti prokletstvo kojim je bio proklet da će umrijeti, niti je odlučio svoje zadnje dane provesti u Las Vegasu ili gdje bismo još mogli reći da se može provesti lijepo vrijeme, na Baliju ili, ne znam, u Dubrovniku, ovisi što vam je egzotično, na Karibima ili u bordelu, već je odlučio, ili za nekom bogatom trpezom, već je odlučio svoj život ili svoje preostale dane, a to je svega tjedan dana, 7 dana, provesti slušajući od samospoznate duše, od takvog čistog bhakte. I to znači zapravo pravilno korištenje slobodne volje. On je svojom slobodnom voljom mogao izabrati što god hoće, međutim izabrao je to. Zašto? Jer je oplemenjen duhovnim znanjem koje je stekao kroz svoj odgoj i obrazovanje i kroz primjenu tih duhovnih načela u svom životu, shvatio što je zapravo najveći prioritet ljudskog oblika života, a to znači posvetiti svoj život pažljivom slušanju o transcendentalnim djelatnostima, obliku i odlikama svevišnje božanske osobe, jer na taj način osoba se zapravo druži s Bogom i njena izvorna duhovna priroda postaje potpuno oživljena. I to znači pravilno korištenje slobodne volje, jer u društvu takvih osoba možemo slušati o tome koliko je Bog prekrasan i koliko je prekrasno živjeti život predanosti Bogu umjesto života predanosti svojim osjetilima, željama svog uma, osjetila itd. prohtjevima osjetila. Živjeti život ispunjavajući želje materialističkog uma je zlouporaba slobodne volje. I, nažalost, u nedostatku duhovnog znanja mi smo prisiljeni djelovati na takav način, jer je to jedina
kompenzacija ili alternativa za istinsko zadovoljstvo kojem smo predisponirani, kojem smo predodređeni, koje je ontološka priroda živog bića. Dakle, život zadovoljstva, anande, je najprirodnije stanje postojanja za živo biće. Međutim, u nedostatku duhovnog znanja prisiljeni smo tu potrebu zadovoljavati kroz osjetilnu ugodu. I uvijek govorim o tome da je osjetilna ugoda ili pokušaj ostvarenja anande ili sreće kroz osjetilnu ugodu stvara potrebu za što više resursa koje možemo konzumirati, a da biste imali veću mogućnost konzumacije, treba vam veća pozicija moći, utjecaja, kontrole, vlasništva itd. I kada promatramo naše živote od najranijeg djetinjstva, mi smo zapravo izloženi tom kompetitivnom mentalitetu ili nadmetateljskom mentalitetu. Tko će okupirati bolju poziciju? I to prirodno stvara neslogu među živim bićima. Umjesto da surađujemo i da razvijamo poniznost djelujući kao sluge jednih drugih, mi pokušavamo gospodariti jedni drugima, pokušavamo gospodariti materijalnom prirodom koja je zapravo očitovanje božanske moći. Mi je prisvajamo, mi radimo međe i kažemo ovo je moje vlasništvo. Mi eksploatiramo određena područja, čak i ako nam nisu prirodno dodijeljena, mi radimo invazije na područja naseljena drugim ljudima i snagom intelekta, fizičkom snagom, snagom uma, snagom resursa koje imamo, pokušavamo eksploatirati jedni druge. Kako bi stekli što veću količinu i mogućnost osjetilne ugode. I uvijek govorimo o tome da je standard uspjeha i sreće u materijalnom ozračju, u materijalnom postojanju definiran karakteristikama gune strasti. A to znači jako veliko ulaganje napora, čak nerijetko i na nepošten način, da bismo stekli određene materijalne resurse koje smatramo svojima i kako bismo ih mogli konzumirati. To nerijetko uključuje i iskorištavanje drugih ljudi. I onda u pohlepi i požudi da steknemo veću poziciju moći, nerijetko zapravo radimo nasilje nad životinjama, nad onima koji su slabiji od nas. Nad onima koji su jači, njih izbjegavamo. Jer smo pametni, inteligentni smo. Zašto bi ošamario nekog ko je za dve glave veći od mene? Zašto bi njega pokušao potlačiti? Osim ako nemam mehanizme moći koji mi to omogućuju. On je nenaoružan, a ja imam recimo vatreno oružje. Razumijete na koji način to funkcionira? To je zapravo katastrofalno barbarsko ponašanje živog bića u ovom svijetu. Umjesto da živimo život potpune ljubavne predanosti, ushićenja, slobode, istine, mi zapravo živimo život samo porobljavanja i porobljavanja jednih drugih. I stoga je ovaj svijet opisan kao mjesto bijede. U isto vrijeme ovaj svijet je prekrasna životna škola kroz koju možemo učiti kulturu nesebičnosti, nesebičnog služenja, ali jednako tako je i mjesto patnje, mjesto bijede, dukalayama shashvatam. To je sanskritski aforizam koji označava, koji u prijevodu znači mjesto bijede ili mrityu loka. Loka je planet, mrityu je smrt, planeta smrti. I u tom pokušaju da dostignemo zadovoljstvo kroz poziciju moći, vladanja, posjedovanja, kontroliranja, iznova i iznova bivamo poraženi. I to je tragična situacija živog bića i iznova se dovodimo u situaciju da nas nagoni ega i uma potiču da budemo nasilni prema drugima i da eksploatiramo druge. I u konačnici, koliko god eksploatirali druge, koliko god visoku poziciju moći stekli, kala ili vječno vrijeme, odnosno Bog, u formi vječnog vremena će okončati našu slavu. Pod navodnicima slavu. Koliko god uspješni i veliki bili,
Možda će nakon smrti našeg tijela, naše ime još neko vrijeme živjeti u ovom svijetu. Međutim, mi ćemo već biti u ko zna kojoj drugoj vrsti oblika života, ne u ljudskom obliku života. Dakle, ostaće samo sjećanja. Džepova praznih i tako dalje nešto. Kako? Padne Valjak pjeva. Samo sjećanja. Ostaće samo sjećanja. Međutim, i ta sjećanja vrlo brzo izbljede. Jer pozicija živog bića u materijalnoj egzistenciji je privremena i ta izmjena tijela se događa toliko velikom brzinom da nebrojena živa bića na dnevnoj bazi umiru i rađaju se, umiru i rađaju se. I sposobnost da to percipiramo, sposobnost da to vidimo je veliki blagoslov duhovnog znanja. I stoga slušati, imati priliku slušati o ovim temama od čistih duša, kao što je Suta Gosvami ili u modernom kontekstu Svami Prabhupada, to je najveći blagoslov koji se može dogoditi živom biću. I također je najveći blagoslov koji nam se može dogoditi da nas od najranijeg djetinjstva, da imamo tu sretnu priliku, da od najranijeg djetinjstva možemo biti podučani da ta potreba za dominacijom, potreba da dokazujemo da smo bolji i superiorniji u odnosu na druge, je potpuno krivi put za živo biće. Prilika da nam neko skreše ego i da nas usmjeri i kaže, hej, nisi ti centar svijeta. Moraš naučiti život suživota. Moraš naučiti život solidarnosti, služenja i tako dalje. To je najveći blagoslov koji nam se može dogoditi u životu. Nažalost, u ime ljubavi, u ime što god već privrženosti, mi svoju djecu odgajamo. Ti si princ, princeza, kralj, kraljica, najbolji si. I zapravo stvaramo umjetno nepotrebno rivalstvo i dokazivanje, potrebu da klinci od najranije dobi dokazuju da su bolji jedni od drugih. I onda to ide dalje kroz život. I kad promatramo ove društvene mreže koje mnogi ljudi koriste kod djeca upravo za to, ono, naslikam se i kako sam ja super, i ja sam više super nego što si ti super, gledajte svi kako sam ja super. Iskoristiti te društvene mreže da zapravo potičemo jedni druge u kulturi nesebičnosti, prekrasno, ali bilo što koristimo u raspoloženju hedonizma, odnosno konzumerizma, eksploatacije, je potpuno destruktivno i besmisleno u konačnici, zato što ne može zadovoljiti potrebu nas, živog bića. Potreba živog bića može biti zadovoljena jedino kada djelujemo u raspoloženju ljubavne predanosti prema Bogu. O Gospodine, nitko ne može shvatiti tvoje transcendentalne zabave koje izgledaju kao ljudske i zato navode na pogrešno mišljenje. Nikome nisi posebno naklonjen, niti ikome zavidiš. Ljudi samo misle da si pristran. Ovaj tekst možemo povezati također s Bhagavad Gitom, gdje devetom poglavlju, gdje je Krišna opisao Arjuni, da kada se pojavljuje u najizgled ljudskom obličju, ljudi ga ismijavaju ili zapravo ne mogu razumjeti da on ne postaje jedan od nas, već da zadržava svoju transcendentalnu prirodu, točnije da je uvijek potpuno transcendentalan u odnosu na materiju. I to je najveći izazov za živo biće u ovom svijetu. I taj izazov je ponovo rezultat naše arogancije, osjećaja superiornosti u odnosu na druge, čak i u odnosu na Boga. Ok, Bože, ako postojiš, dokaži da postojiš. To je kao da dođete na instituciju Vrhovnog suda, gdje ste možda završili zbog nekog nedjela i onda ustanete i kažete sudcu, ako si ti sudac, dokaži mi da si ti sudac. Je li to realna pozicija osuđenika? Ne. Osuđenik je tu da dokaže svoju nevinost eventualno. A sudac Vrhovnog suda ne mora dokazivati svoju poziciju. Instrumente koji to pokažu. Upravo to. Dakle, postoje simptomi po kojima
možemo razumjeti da je neko sudac Vrhovnog suda, dakle postoji geneza njegovog obrazovanja, visokog obrazovanja, zatim geneza njegove sudske prakse i uspješnih procesa kojima je stekao tu poziciju. Dakle, nije postao samo zvani sudac, već kroz različite instrumente od procjenjivanja i ocjenjivanja je postavljen na tu službu. Stoga, netko koji je osuđenik može doći i reći sudcu, odgovarat ću samo ako dokaže da si ti sudac. Jako smiješno, groteskno zapravo, a mi se tako ponašamo u biti. Mi se tako ponašamo. I bilo je također objašnjeno u prethodnom tekstu da, mislim, možemo zapravo na svaku poantu prethodnog teksta održati seminar u biti, ali važno mi je jer povezano s ovim. Bog kao nadduša boravi zajedno s nama u tijelu u kojem se nalazimo, ne samo u ljudskom tijelu, već u tijelu svakog živog bića, i cijelo vrijeme je prisutan kao svjedok svih naših djelatnosti i kroz vječno vrijeme nam dodjeljuje sreću i nesreću prema zasluzi, prema principu uzročno-posljedičnog djelovanja. Svaka djelatnost stvara posljedicu, neke posljedice su direktno vidljive posljedice, neke posljedice našeg djelovanja se očituju u formi sjemena koje će tek kasnije sazreti u plod naših životnih iskustava. I to je jako, jako zanimljiv fenomen. Dakle, mi smo stalno pod upravom i materijalne prirode i vrhovne božanske osobe. I kada to prepoznamo, kada shvatimo tu zapravo ne tako zahtjevnu i tešku istinu, i kada odlučimo živjeti život predanosti Bogu, onda možemo reći da stvaramo svoje vječno duhovno odredište. U nedostatku duhovnog znanja ponovo prisiljeni smo djelovati kao uživatelji i kontrolori, i to stvara posljedicu koju možda i želimo. Nekad ja ću sad teško raditi, zaradit ću novac, onda ću si kupiti auto, izgraditi kuću i ne znam što sve ne. Ali pitanje je koliko je taj posao u kojem zarađujemo novac lišen ugra karma aktivnosti. Možete biti super uspješni farmer koji uzgaja životinje koje kolje, prodaje kao meso i tako dalje, i zaradi veliki novac i kupi si kuću, stan, vikendicu, jahtu, što god već. Međutim, u isto vrijeme je posijao sjeme vrlo brutalnih posljedica koje će se malo kasnije manifestirati. I tako bilo koja aktivnost, mi možemo misliti kako sam uspješan u ovom trenutku, kako mi ide. Nesvjesni, jer nemamo znanje, kako kroz djelatnosti koje nam naizgled stvaraju ideju sreće, napretka i tako dalje, sijemo sjeme boli i patnje koje će nam se vrlo brzo dogoditi. Iz toga razumijeti kako funkcioniraju uzročno-posljedični mehanizmi, što je karma zapravo. Karma, nedavno izašla knjiga Karma, poznatog učitelja, gdje imate tisuće rečenica koje opisuju vrlo elokventno različite stvari, ali ne objašnjavaju što je to stvarno. I to je zapravo veliki disservice, odnosno kontraslužba za one koji bi trebali steći znanje čitajući takvu literaturu. To je vrlo jednostavno da razumijete. Svaka akcija stvara reakciju. Svaka akcija. Svaki napor koji uložimo stvara neki rezultat. Nešto je direktno manifestirano, direktno vidljivo. Toplo preporučam predavanje od prošle nedjelje, Rasadadi Hari, kolega je držao baš predavanje tu temu. Dakle, prarabdha karma je ono što je manifestirana karma našeg djelovanja u prošlom životu. Onda imamo bidža i kutasta, to su aspekti karme. Bidža je sijanje sjemena koje će donijeti, i čini mi se kutasta se odnosi na tendenciju, namjeru, sklonost zapravo. Međutim, kada postanemo, u nedostatku duhovnog znanja
Mi jednostavno djelujemo kao uživatelji i kontrolori u ovom svijetu i samo gledamo kratkoročno, samo šejas, samo kratkoročno. Kratkoročni cilj, rezultat. Ne shvaćajući kako određene aktivnosti donose dugoročni rezultat koji nam se možda neće svidjeti. I stoga je jako dobro razumjeti što je karma, što je akarma, što je vikarma ili ugra karma. Karma je termin djelovanje. Akarma ili Krišna karma je djelatnost koja ne donosi materijalne posljedice. Ugra karma je djelatnost koja donosi užasne posljedice. Čak i ako privremeno donosi nešto što nam se čini jako ugodnim i jako korisnim. Ali donosi, kao što je recimo život nasilja, odnosno ubijanje drugih živih bića, ubijanje životinja itd. Mi mislimo, imam poziciju moći koja me abolira od odgovornosti za nasilje. I onda teroriziram druge ljude i mislim sve ok. I da, možda nas neće u ovom životu suditi niti jedan zakon jer smo u poziciji moći da nam se to neće dogoditi. Ali univerzalni zakon pravde je nešto čemu nitko ne može pobjeći. I možda nas, ne možda, nego sigurno će to doći na naplatu. Pa ćemo 100 života biti ono mrav kojeg će neko gaziti sustavno. Ili neko drugo živo biće koje će biti sustavno plaćeno, izrabljivano, ubijano, maltretirano, mučeno. To je nažalost situacija s kojom se susrećemo u ovom svijetu. Stoga, razumjeti transcendentalnu prirodu božanske osobe koja se očituje kao nadduša u srcu svakog živog bića i koja se pojavljuje kao transcendentalna persona, osoba, je izuzetno važno i značajno, ali u isto vrijeme jako teško za uvjetovano živo biće. Uvjetovano živo biće živi u uvjerenjima koje se temelje na iskustvu i jedino iskustvu materijalne uvjetovanosti. Dakle, ja sam tijelo, to znači ja sam osoba. Ako ne vidim drugo tijelo ispred mene, onda to nije osoba. Mi čak imamo problem razumjeti da su drugi ljudi osobe, nego ih vidimo kao objekte ili zapreke koje treba ukloniti. Teško vidjeti da je tu predamnom osoba koja ima legitimno pravo na slobodu, istinu i ljubav. Da druga osoba koja je tu pored mene ne mora biti, odnosno nije jedino isključivo objekt nekog mog interesa. Čak imamo s tim problem. A što reći da razumijemo da je osoba ili atma prisutna u tijelu kokoši, patke, svinje, krave, slona, psa, mačke. Imamo problem. Ako nam je kućni ljubimac, onda u nekoj mjeri se čak možemo povezati. Ali ako nije, onda, znači, pas mi je kućni ljubimac, a svinja mi je hrana. Suludo. Ili kokoš mi je hrana. Suludo. To je skroz luda koncepcija. A što reći onda tome da razumijemo da je Bog osoba kojeg uopće ne možemo vidjeti? Iz toga Prabhupada piše jako edukativno ovdje. Gospodin je podjednako milostiv prema palim dušama. Nikome nije neprijatelj. Poimanje božanske osobe kao ljudskog bića samo navodi na pogrešno mišljenje. Njegove zabave samo izgledaju kao zabave ljudskog bića, ali su zapravo transcendentalne bez traga materializma. Gospodin je poznat po svojoj pristranosti prema čistim baktama, osobama koje žive život potpune predanosti njemu. Ali nikada nije doista pristran, kao što sunce nikada nije pristrano ni prema kome. Zahvaljujući sunčevim zrakama, katkada i kamenje postaje dragocjeno, no slijepac ne može vidjeti sunce nikada je savršeno vedar dan. Tama i svjetlost dva su oprečna pojma, ali to ne znači da sunce pristavno širi svoje zrake. One su dostupne svakome, ali ih nisu svi jednako sposobni primiti. Nerazumni ljudi misle da je predano služenje oblik laskanja gospodinu radi dobivanja posebne milosti. Činjenica je da čisti bakte koji transcendentalno i s ljubavlju služe gospodina nisu trgovačka zajednica. Trgovačka kuća služi kupce u zamjenu za protuvrijednosti.
Čisti bhakte ne služe gospodina s takvom motivacijom i zato dobivaju punu milost gospodina. Nesretni ljudi, siromasi, radoznalci i filozofi uspostavljaju privremenu vezu s gospodinom kako bi ostvarili određeni cilj, a kada ga ostvare, raskidaju odnos s njim. Ako je onaj tko pati pobožan, molit će gospodina da okonča njegove patnje, ali čim se to dogodi, zanemariti će održavanje bilo kakve veze s gospodinom. Gospodinova mu je milost dostupna, ali on se opire primiti je. To je razlika između čistog bhakte i motiviranog bhakte. Smatra se da su oni koji se potpuno protive služenju gospodina u dubokoj tami. Oni koji traže gospodinovu pomoć samo u vrijeme nužde, djelomično dobivaju njegovu milost, dok oni koji su potpuno zaokupljeni služenjem gospodina iz ljubavi dobivaju svu njegovu milost. Takve razlike u primanju gospodinove milosti ovise o primatelju, a ne o pristranosti sve milostivog gospodina. Kako prekrasan primjer. Dakle, Prabhupada objašnjava da bhakte nisu trgovačka zajednica. Kao ono, mi smo jako fini i uglađeni prema vama zato što nam je stalo da kupite naš proizvod i da mi zaradimo na vama. To je vrlo, to je konsenzus interesa na koji mi pristajemo, zar ne? Meni treba tvoj proizvod, tebi treba moj proizvod, odnosno moj novac. I ja pristajem na tu vrstu razmjene. Ali to nije ljubav, zar ne? To je čisti poslovni odnos. Koji možemo onda klasificirati po etičnosti, koliko je ko nabio maržu, pa je ko gulio. I na taj način možemo zaključiti da je neko etičniji u toj trgovačkoj razmjeni, neko manje etičan. Ali ta vrsta trgovačkog mentaliteta postoji u uvjetovanim živim bićima na svim razinama. Ne samo na ono trenutna korist, treba mi kruh, kruh košta 7 kuna, evo tebi 7 kuna, meni kila kruha. Već u svim interakcijama manje više mi imamo taj trgovački mentalitet. Trgovački mentalitet znači da zapravo naš sebični interes, naš osobni interes je uvijek na pijedestalu, odnosno to je primarna stvar. A onda, ako eventualno govorimo o nekoj etičnosti, onda ću ja, evo, osigurati da i tebi neki interes bude zadovoljen. I onda ćemo reći da je manje sebičan onaj tko više omogućuje da i druga strana zadovolji svoj interes. Prabhupada stoga ovdje objašnjava, aludirajući na 4 kategorije ljudi koji živi bića koji prilaze Bogu. Oni koji su nesrećani, oni koji žele ekonomski prosperitet, znati ženi i oni koji tragaju za znanjem. Kako? Za apsolutno istinu, znanjem. Za Krišnjom. Za Krišnjom. Ok, za znanjem o Bogu. Međutim, dok god ne dođemo do pozicije čistog nesebičnog voljenja Boga, nažalost, jako, jako teško je zapravo zadržati taj kontinuitet života predanosti. Stoga je potrebno slušati o životu divnih predanih duša koje žive život predanosti Bogu i to slušati od onih koji žive isto život predanosti Bogu. Slušajući na taj način otvaraju se vrata duhovne realnosti i mi počinjemo, jer je to najprirodnije stanje postojanja živog bića, mi počinjemo prepoznavati. Ej, pa to je zapravo moj svijet. To je svijet kojem ja pripadam. To je svijet kojem ja želim pripadati. Zašto? Jer osjećamo mir, osjećamo sigurnost, osjećamo istinu, osjećamo najdublje iskustvo ljubavi i zadovoljstva, koje je neuporedivo s bilo čim drugim. Možemo pod utjecajem gune strasti pokušavati održavati standarde sreće i uspjeha, i čitali smo to utorak, rezultat je veliko ulaganje napora i na kraju iskustvo bijeda. Osjećamo se bijedno. I naravno mi ćemo to nazvati različitim imenima. Tuga, frustracija, što još? Ljutnja, nerijetko ludilo,
strahovi. To su sve definicije kojima mi pokušavamo objasniti svoja psihološka stanja u pokušaju da budemo sretni i uspješni. I očitovat će se na različite načine. U ogromno ulaganje napora, a bijeda će se očitovati na različite načine. Naravno, to ne znači da neće biti iskustava euforije i osjećaja neke sreće i radosti jer smo ostvarili neki cilj itd. Ali u konačnici živo biće će biti uskraćeno za iskustvo istinskog mira, trajnog života bez tjeskobe, trajne gnutljive ispunjenosti ljubavlju. Da jednostavno Čaitanja Mahaprabhu, kao Čaitanja Mahaprabhu, da čim čujete Krišna, suze vam špricaju, kao znate ono šprice, kao klinci smo koristili medicinske šprice ili pištolje na vodu, ono čić. I onda se kupite u ljekarni ono špricu i onda natočite vodu i špricate jedni drugi, posebno po ljeti, to je za frkancija. Tako su suze Čaitanje iz očiju. Kad bi čuo Krišna ili kad bi izgovorio Krišna, samo bi mu suze tekle iz očiju. Od totalnog ganuća, udovi bi mu se transformirali od ganuća ljubavi. Jer je to toliko moćno iskustvo, a to je ono što svi tragamo, za čim svi tragamo, to je ono što svi želimo. I stoga, život predanosti Bogu je najveće blago koje netko može dostići. To ne znači da će vam biti nužno uskraćen materijalni komfor, kao što je kraljica Kunti rekla. Ne, osoba koja je čista duša, predana Krišnji, ona jednostavno shvaća da sve što joj je dato nije njeno vlasništvo, je već očitovanje božanske moći i stoga sve uključuje službu za Boga. I stoga je oslobođeno pohlepe, požude, zavisti, ljubomore, ljutnje, ludila ili bilo kojeg vrsta negativnih osjećaja prema drugima ili prema životnim situacijama. Već sve može vidjeti kao priliku da služi gospodina. I u Bhagavatamu postoji jako lijepa analogija koja objašnjava da osoba koja je sklona, koja ima poslovni mentalitet, svaku situaciju vidi kao priliku da napravi biznis, da zaradi novac. Osoba koja je sklona hedonizmu, svaku priliku vidi kao mogućnost da zadovolji svoje hedonističke želje. Osoba koja je sklona služenju Boga, svaku situaciju u priliku vidi kao mogućnost da služi Boga. I to je u biti glavna tema. Imamo svaki dan RTL Direct ili Dnevnik 1, Dnevnik 2, Dnevnik 3, Dnevnik 4 na prvom programu, na drugom programu, na treći, odnosno kako se zove, RTL, Nova, koje sve televizije, svaki dan vijesti. Svaki dan i slušamo o različitim pokušajima i pogreškama na putu da ostvarimo sreće i zadovoljstvo u materijalnim postignućima. Vidimo svaki dan vidimo ovo. Nesloga među živim bićima, posljedica uzajamnih društvenih odnosa. Svaki dan. Kad slušamo o ovim temama? Kad? Društvene mreže, što god otvorite. Ok, na društvenim mrežama, ako idete u tražilice i možete naći duhovni sadržaj. Ali gdje ćete naći u javnom diskursu, čak i u obrazovanju, mogućnost da slušate o temama kako živjeti život istinske ponizne predanosti Bogu? Ne. Čak i ako slušamo religioznosti ili takozvane duhovnosti, slušat ćemo Bogi Hrvati, Bogi Srbi, Bogi Makedonci, Bogi Slovenci, Bogi Amerikanci, Bogi Indici itd. Ili hinduizam je najbolji, ili kršćanstvo je najbolje, ili islam je najbolji. I slušat ćemo različite vrste ideologija i dogmi koje nas i dalje usmjeravaju da nam standard uspjeha i sreće bude zapravo hedonizam, a ne život predanosti Bogu. I niti ćemo slušati o tome kako iz bilo koje pozicije u kojoj se nalazimo možemo ponuditi Bogu list, svijet, voćku, kako živjeti život služenja Boga u ljubavnoj predanosti. I ta ljubavna predanost znači da jednostavno volimo Boga.
I sad će Kunti opisivati Vrindavan, kako se Krišna pojavio u obitelji kralja Ugrasene, ili kako se pojavio kao sin Devaki i Vasudeva, kako se pojavio kao sin Jašode i Nande. I argumentirajući koji je razlog zašto se Krišna pojavljuje. Jedan razlog Krišna sam navodi u Bhagavad Giti, da bi zaštitio pobožne i da bi uništio bezbožne i da bi ustanovio ponovo načela istinske religije. Međutim, primarni glavni razlog je rasa, razmjena ljubavne draži sa čistim baktama Krišna. I ta prekrasna kao predstava, možemo je tako nazvati, autentična živa predstava je medij kroz koje živa bića mogu biti također privučena tom ljubavnom rasom. Ja isto želim imati ovo s Bogom. I zato je da bismo počeli osjećati takvu privlačnost, potrebna je pobožnost. I ta pobožnost se kreira kroz slušanje ovakvim temama. Slušajući ovakvim temama, slušajući o Bogu, prizivajući Božje ime, družimo se direktno s Bogom i to je najviša razina pobožnosti koja nas zapravo kvalificira osjećajem privlačnosti za više i više slušanja o tim temama. Imamo privlačnost za razne stvari, zar ne? I većina tih privlačnosti su nam prirodne, jer su zapravo utjecaj guna materijalne prirode. Međutim, kako smo stekli tu privlačnost? Evo, vi prisutni mi pomozite. Možete i vi kuckati ako neko želi. Bravo, Igor. Dakle, druženjem. Nesvjesno smo izloženi druženju. Nesvjesno. Karana guna sangasya, mislim da je to aforizam iz Bhagavata Purane. Dakle, druženje je najmoćniji aspekt utjecaja na živo biće. Družimo se s gunom neznanja, s gunom strasti i postane nam potpuno prirodno da su standardi gune neznanja ili gune strasti, odnosno odlike neznanja, odlike strasti, da je to mainstream životni cilj. Da ne? I stoga Scott Peck piše, put kojim se rjeđe ide, plivati uzvodno protiv te struje je jako teško jer ne osjećate podršku. Međutim, čim živo biće pokuša krenuti putem plivanja uzvodno, dobit će svu podršku. Ta podrška možda neće biti direktno vidljiva i nećemo je tako lako prepoznati, ali ona će doći tu. Ja često dajem svoj primjer, a mislim da svako ima svoj primjer, pokušati zamisliti, prakticirati duhovnost na odsluženju vojnog roka, to je moje iskustvo, je nemoguća opcija. Dakle, potpuno nepodržavajuće okruženje, ali potpuno nepodržavajuće. S tim da imate i svakodnevne obaveze i zadatke koje morate ispunjavati, koje vam uzimaju vrijeme i energiju. Dakle, potpuno nepodržavajuće. Međutim, čim osoba pokaže ozbiljan interes, automatski Krišna kao nadduša u srcu svi živi bića izaranžira situacije koje su potpuno povoljne, koje stvore drugi svijet, paralelnu realnost. I samo trebamo biti malo, malo strpljivi i ozbiljni i vidjet ćemo kako se ta paralelna realnost stvara u našem životu. Na mističan, nevjerojatan način koji ne možete objasniti logički. Čak ni zakonima koje objašnjava dispenza, odnosno zakonima privlačnosti. To je u izvjesnom smislu zakon privlačnosti, ali taj zakon privlačnosti nadilazi materijalnu logiku. Jer je Bog prisutan. A ovdje Prabhupada objašnjava da djelatnosti božanske osobe su potpuno transcendentalne i ne mogu se staviti u kategoriju našeg iskustva. Ne mogu. Što znači da kada živo biće pokaže interes za Bogom i intervencija Boga u životu živog bića je također transcendentalna. I to postaje naše osobno transcendentalno iskustvo. Naše osobno duhovno iskustvo. Susreta s Bogom, osjeća božanske prisutnosti u našem životu. Kada gospodin svojom svemilosnom energijom siđe u materijalni svijet i igra se kao ljudsko biće,
I zato se čini da je pristan prema svojim baktama, ali to nije istina. Unatoč takvom prividnom očitovanju pristranosti, njegova je milost namijenjena svima podjednako. Svi ratnici koji su poginuli na bojnom polju Kurukšetri u gospodinoj nazočnosti dosegli su oslobođenje, iako za to nisu imali potrebne kvalifikacije, jer umiranje u njegovoj prisutnosti pročišćava umirućeg od posljedica svih grijeha. Takva osoba stječe mjesto negdje u transcendentalnom prebivalištu. Ako se na neki način izložimo sunčevim zrakama, sigurno ćemo steći potrebnu dobrobit i od topline i od ultraljubičastog zračenja. Možemo stoga zaključiti da gospodin nikada nije pristran. Ljudi griješe kada ga smatraju pristranim. Ovdje je Prabhupada tako lijepo objasnio tu analogiju Božje milosti kroz primjer sunčeve svjetlosti. Ako se izložimo suncu, dobit ćemo benefite sunca. Ako se ne izložimo, jednostavno nećemo. E sad, sposobnost izlaganja u ovom kontekstu ovisi ponovo o nekoj vrsti pobožnosti, odnosno posljedicama pobožnog djelovanja. Dakle, živo biće, s obzirom da je duhovno i s obzirom da živi u realnosti koja uvijek ima izmjene guna materijalne prirode, nerijetko djeluje na pobožan način. Djeluje bezbožno, ali djeluje pobožno. I kada se manifestiraju posljedice pobožnog djelovanja, one rezultiraju s tim da se izlažemo sunčevoj svjetlosti. I ako iskoristimo to i samo se još više izlažemo, prirodno dobivamo potpuno dobrobit izlaganja sunčevoj svjetlosti. Dalje, o dušo svemira, premda si neaktivan, djeluješ i premda si životna sila i nerođen, rađaš se. Osobno se pojavljuješ među životinjama, ljudima, mudracima i vodenim životinjama. To je doista zbunjujuće. Gospodinove transcendentalne zabave, piše Prabhupada, nisu samo zbunjujuće, već i naizgled proturječne. Drugim riječima, nepojmljive su. Nepojmljive su ograničenom razboru ljudskog bića, odnosno sposobnosti razumijevanja. Premda je gospodin Svetprožimajuća nad duša sveg postojanja, pojavljuje se u obliku vepra među životinjama, obliku Rame i Krišne među ljudima, obliku Narajane među rišima, obliku ribe među vodenim životinjama. A ipak se kaže da je nerođen i neaktivan. Nitko mu nije ravan, niti je itko veći od njega. Posjeduje mnogobrojne energije, a zahvaljujući njegovom znanju, snazi i djelovanju, sve se u prirodi odvija samo po sebi i savršeno. Sve ove izjave nedvojbeno dokazuju da su gospodinove djelatnosti, oblici i djela nepojmljivi našoj ograničenoj moći razmišljanja. Budući da gospodin posjeduje nepojmljivu moć, za njega je sve moguće, stoga ga nitko ne može u potpunosti shvatiti. Svako je njegovo djelo zbunjujuće za običnog čovjeka. Gospodin se ne može shvatiti vedskim znanjem, ali ga čisti bhakte lako mogu shvatiti jer su blisko povezani s njim. Oni znaju da gospodin, iako se pojavljuje među životinjama, nije životinja, ni čovjek, ni riši, ni riba. Vječno je svevišnji u svim okolnostima. Prabhupada ovdje objašnjava kroz vrlo jednostavan i kratak komentar na koji način funkcionira transcendentalna priroda božanske pojave. I zapravo često govorimo o tome da je duhovno znanost. Znanost ne znači samo čitanje knjiga znanja, jer je ovdje rečeno da čak ni pomoću vedskog znanja osoba ne može shvatiti transcendentalnu prirodu božanske osobe. Zašto to piše? Zato što vedsko znanje je podijeljeno na tri aspekta. Karma kanda znanje, koje nam govori kako stvoriti kvalitetne zakone privlačnosti da bismo živjeli sretno u ovom svijetu. Gyana kanda, dio znanja koji se analitičkim raščlanjivanjem cjelokupne materijalne prirode bavi temom kako spoznati razliku između duha i materije. I tek jedan mali dio vedskog znanja koji se naziva upasana kanda se bavi zapravo transcendentalnom prirodom božanske osobe, i to je Bhagavatam. I slušajući i čitajući Bhagavatam, djelomično stječemo znanje,
ali primarna je stvar da se družimo s Bogom. Jer ovi opisi se ne razlikuju od Boga. I slušajući o Bogu, mi se družimo s njim. I upoznajemo ga i prirodno razvijamo privlačnost. Posebno kada slušamo o tome kako čisti bakte imaju ljubavnu privlačnost prema Krišni i kako Krišna ima ljubavnu privlačnost prema čistim baktama, odnosno dušama koje žive život predanosti Bogu. Dakle, slušajući ovim temama, družimo se s Bogom i razvijamo privlačnost prema Bogu. Također, učimo kako prepoznati njegovu prisutnost u našem životu. I čim više ga prepoznajemo, sve više i više postajemo dirnuti i zadivljeni njegovom nevjerojatnom divnošću. I to je zapravo način na koji možemo shvatiti transcendentalnu božansku osobu. I onda kada se uključimo aktivno u djelovanje za zadovoljstvo Boga, to je jedini način na koji možemo stvarno spoznati Boga. Bhakti yoga je, ili ljubavna predanost Bogu je jedini način kako možemo spoznati Boga. I kroz Bhagavad Gitu to učimo i kroz Srimad Bhagavatam slušamo o tim temama. Drage moje Krišna, kada si jednom nešto zgriješio, Jašoda je uzela konopac kako bi te svezala, a tvoje su se nemirne oči napunile suzama, razmažavši kađal, odnosno maskaru, koja ih je ukrašavala. Preplašio si se, iako se tebe boji utjelovljeni strah. Taj me prizor zbunjuje. Biti će kasnije u 10. pjevanju još detaljnije objašnjeno, ali jako je zanimljivo kako Prabhupada komentira ovo. Ovo je još jedan primjer zbunjenosti koje izazivaju zabave svevišnjega. Kao što smo već objasnili, gospodin je svevišnji u svim okolnostima. Ovo je primjer kako gospodin može istodobno biti i svevišnji i igračka u rukama svojeg čistog bakte. Čisti bakta služi gospodina samo iz neokaljane ljubavi i pri tome zaboravlja njegov položaj. Gospodin prihvaća od svojih bakta službu ispunjenu ljubavlju s još većim zadovoljstvom kada se ona temelji na spontanoj, čistoj privrženosti bez traga strahopoštovanja i divljenja prema njemu kao Bogu. Bakte uglavnom obožavaju gospodina sa strahopoštovanjem, ali gospodin je posebno zadovoljan kada ga bakta iz čiste naklonosti ljubavi smatra manje važnim od sebe. Gospodinove zabave u izvornom prebivalištu Goloka Vrindavani prožite su tim duhom. Krišni prijatelji smatraju Krišnu jednim od njih. Ne misle da mu se trebaju obraćati sa strahopoštovanjem. O svevišnji gospodine, božansko osobo, molim te, ovo ne piše, ovo ja sad karikiram. Molim te, podari mi blagoslove, zaštiti me od grijeha i izbavi me od svih zala. Dakle, ne. Nego, ej, di si Krišna, idemo se igrati. A, Krišna, izgubio si u utrci, sad me moraš nositi. Krišna, ti ćeš biti vozač mojih bojnih kola. Ili Krišna sam kaže, ja vozim tvoja bojna kola. I onda Arjuna, kad želi desno, šutne ga u desno rame, kad želi lijevo, šutne ga u lijevo rame. Zamislite takav odnos prema Bogu. I to je nepojmljivo. Mi učimo zapravo religijski strah. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. I moram biti kažnjen, gore ću u paklu ili ću morati se ozbiljno pročistiti u čistilištu i tako dalje. To je samo jedan zapravo mali aspekt materijalnog poimanja duhovnosti. Ali stvarna duhovnost znači da je živo biće vječno u ljubavi prema Bogu. I samo zbog različitih glupavih imenovanja, ja sam muškarac, veliki mačo tip ovog svijeta, ja sam žena, wow, prekrasna sam i privlačna svima. Ja sam vladar, ja sam radnik, ja sam učitelj, ja sam zabavljač, ja sam ovo, ja sam ono, ja sam crnac, ja sam bijelac. Samo zbog tih suludih imenovanja mi zapravo uskraćujemo sebi mogućnost za prekrasnom duhovnom ljubavnom razmjenom s Bogom. I čak nije potrebno čekati kraj života da bismo se uvjerili u to. Nego vrlo brzo, čim osoba pokaže interes za takvom vrstom odnosa s Bogom, Bog je spreman na to. On je tu, prisutan. Strpljivo čeka
kad se mi odlučimo aktivirati ponovo status u vezi. Dok ga ne aktiviramo, on se ne miješa, on nam daje slobodnu volju, ok, ti želiš imati moju poziciju, u red, slobodno, evo, igraj si ti mene, ali to te neće osrećiti. Ali ako mi se predaš u ljubavi, ja ću se predati tebi u ljubavi. I bit ćeš u superiornoj poziciji nego ja. Dakle, Krišna se iz ljubavi prema svojim baktama podređuje i stavlja se u poziciju dječačića koji u strahu bježi od svoje majke koja ga želi kazniti jer je učinio pogrešku. A Kunti ovdje kaže, a tebe se boji strah personificirani. Kako je moguće? Moguće je zbog ljubavi. Jer Jašoda Krišnu voli kao da je njeno dijete. I sad pozicija njega uzvišenog Boga ometa to raspoloženje, ometa prirodnu razmjenu nježnosti i ljubavi. I stoga Krišna pristaje zbog te intenzivne ljubavi njegovog bakte, odnosno njegove baktine Jašode, Krišna pristaje igrati ulogu djeteta. I on sam sebe stavlja u iluziju o tome da je Bog. U izvjesnom smislu. A u izvjesnom smislu je uvijek opunomoćen i svjestan sve božanske moći. Tako, dakle, Jašoda je konačno uhvatila Krišnu kad je on to dozvolio. Iz ljubavi. Jer se mučila iz ljubavi. I onda se mučila kako svezala je 100 konopaca i nikako ga nije mogla svezati. Na kraju dopustio da ga sveže za teški drveni žrvanj, tako da bude u miru, da bude, jer je bio neposlušan, nemiran, i onda je radio nered zbog nemira, proljevao mlijeko, maslac i svašta nešto. I sad moraš biti malo u miru. Međutim, Krišna je povukao taj ogromni žrvanj, zaglavio ga između dva ogromna drveta koja ne može ni bager srušiti. Eventualno potres i srušio je. I onda iz ta dva drveta su izašle dvije uzvišene, prekrasne persone. Nala Kuvara i Manigriva, sinovi Kuvere. Koji su bili zatočeni u tim stablima. Dakle, to su atme koje su bile zatočene u tim stablima jer su zloupotrebljavali svoju volju i jednostavno živjeli život hedonizma na mjestu gdje su mogli zapravo slaviti Boga. I onda Narada Muni, veliki svetac, da bi ih u isto vrijeme podučio i blagoslovio, ih je najzgled kaznio prokletstvom da se rode kao drveće. Ali u dvorištu Nande Maharadže gdje će dobiti susret s Krišnom i ostvariti najviše savršenstvo svog života. Dakle, to su multidimenzionalne, transcendentalne djelatnosti božanske osobe koje nam ne mogu biti interesantne ako smo u groznici materijalnog postojanja. Onda nam je to, daj, više završi s tim, ono, imam pametnik posla. Tako to funkcionira. Ko ima vremena to slušati? Ali ako svijestimo koliko je to značajno, onda planiramo vrijeme i odvajamo vrijeme, jer prepoznajemo koliko je dragocjeno zapravo slušati ovim temama, koliko je poticajno. I kad slušamo pažljivo, prepoznajemo da, ovo je nevjerojatno i prepoznajemo tu istinu, bivamo dirnuti tim. I onda samo trebamo ne dopustiti da izgubimo kontinuitet. Samo to, malo discipline, da ne izgubimo kontinuitet, već da već sutra ponovo slušamo. I danas je to lako. Danas imate ove različite gadžete, uređaje kojima snimite i odmah sa dva klika ste u duhovnom svijetu. I slušate o transcendentalnim zabavama svevišnje božanske osobe. Preglasno, za ne? Ali, vraćamo se na poantu druženja. Slušajući o tim temama, družimo se s Krišnom, i onda nas to oblikuje kao Krišne bakte. Družeći se sa gunom vrline, a ponajviše sa strašću i neznanjem, stvara se čvrsti čvor materijalne vezanosti koje je nemoguće otpustiti. Jedino mačem sjećanja o transcendentalnoj prirodi božanske osobe, o transcendentalnoj prirodi duhovnog znanja
ili mačem znanja možemo sasjeći taj čvor čvrste materijalne vezanosti. Koji u izvjesnom smislu skroz prirodna stvar. Dakle, skroz je prirodno da smo vezani za materiju, ako smo u toj svjesnosti. Ali ako se uzdignemo na višu razinu svjesnosti, postane nam skroz neprirodno. Kao što je, uvijek taj, pričam taj primjer i nekad mi ljudi kaže, zašto uvijek navodiš taj primjer? Zato što je taj primjer meni toliko, toliko dubok i značajan i važan. Primjer malog dječaka Bhaktisiddhante koji nije morao ulagati napor da ne jede mango. Ono, nekomu pude, joj, mango, ali dao sam zavjet, neću ga, joj, mango. Nego iz ljubavi. Iz čiste ljubavi. Iz ljubavi jer ne želim živjeti život bez ljubavi. Ja želim živjeti život ljubavi. I stoga, da, ubrat ću mango, ponudit ću ga Krišnji, ali ga neću konzumirati, daću ga drugima da ga konzumiraju. Jer mi je podsjetnik da sam želio uzurpirati Krišnu poziciju uživatelja i kontrolora. I zato ne želim. Znači, to je izbor, ljubavni izbor. Ne ono, joj, moram postiti, joj, ne smijem ovo, ne smijem ono. Ne, to je ljubavni izbor. To nije uskraćivanje nečeg samom sebi, već je to oplemenjivanje sebe ljubavnim izborima. To na taj način funkcionira. Stoga Bhakta ne prakticira askezu. On prakticira ljubavne izbore. Možemo to tako reći. Viši ukus se to zove. Još malo? Naravno, Prabhupada dalje opisuje, ali ja ću stati ovdje. Neki kažu da se nerođeni rađa kako bi slavio pobožne kraljeve, a neki da se rađa kako bi zadovoljio kralja Jadua, jednog od tvojih najdražih bhakta. Pojavljuju se njegove obitelji kao što se stablo sandala pojavljuje u brdima Malaja. Budući da je gospodinova pojava u materijalnom svijetu zbunjujuća, postoje različita mišljenja o rođenju nerođenoga. U Bhagavad Gidi gospodin kaže da se rađa u materijalnom svijetu, iako je gospodar svih svijetova i nerođen. Tako se ne može poricati rođenje nerođenoga, jer on sam potvrđuje tu istinu. Unatoč tomu, postoje različita mišljenja o tome zašto se rađa. To je također Krišna sam objasnio u Bhagavad Gidi. Gospodin se pojavljuje svojom unutarnjom moći, kako bi ponovno uspostavio načela religije, zaštitio pobožne i uništio bezbožne. To je misija pojave nerođenoga. A ipak, kaže se da se gospodin pojavio kako bi proslavio pobožnog kralja Judištira Šri Krišna. Judištira. Šri Krišna je zacijelo želio uspostaviti vlast Pandava za dobrobit svijeta. Pod vladavinom pobožnog kralja ljudi su sretni. Ako je vladar bezbožan, ljudi su nesretni. U dobu Kali vladari su u većini slučajeva bezbožni i zato su građani stalno nesretni. Međutim, u demokratskom društvu bezbožni građani sami biraju svog vladara i stoga ne mogu nikoga kriviti za svoju nesreću. Maharadža Nala također je bio slavljen kao veliki pobožni kralj, ali nije imao nikakve veze s Krišnom. Zato što Krišna ovdje slavi Maharadža Judištira. Rodivši se njegove obitelji, gospodin je već proslavio kralja Jadua. Iako je poznat kao Jadava, Jaduvira i Jadunandana, nikada o tome ne ovisi. Nalik je stablo sandala koje raste u brdima Malaje. Drveće može rasti bilo gdje, ali budući da sandal najčešće raste u brdima Malaje, njihova su imena uzajamno povezana. Međutim, zaključiti da je gospodin vječno nerođen kao sunce, ali se kao i sunce ipak pojavljuje na istočnom horizontu. Aha, pardon, preskočio sam tu neka točka. Da, možemo zaključiti da je gospodin vječno nerođen kao sunce, ali se kao i sunce ipak pojavljuje na istočnom horizontu. Kao što sunce nikada nije sunce istočnog horizonta, tako ni gospodin nije ničiji sin, već je otac svega što postoji, čak i ako se rodi kao nečiji sin. Čak i ako izabere pojaviti se kao nečiji sin, vezano za temu karme. Kao, mi biramo svoje rođenje? Ne. Mi smo prisiljeni roditi se određene obitelji. Mi ne biramo svoje rođenje. Bog bira svoje rođenje. I kada se pojavljuje, pojavljuje se svojom slobodnom, slatkom voljom i potpuno je božanska osoba sa svim očima božanske osobe.
mi smo potpuno uvjetovano živo biće koje je prisiljeno gunama i karmom roditi se u točno određenim okolnostima i proživljavati prarabdha karmu točno onako kako smo je posijali u prošlom životu. To je jako važno razumjeti o zakonima karme. I kada prihvatimo odgovornost na temelju znanja, kada prihvatimo odgovornost i shvatimo, ok, ovo je mojih ruku djelo, ovo je moj izbor i sad sam dobio priliku da promijenim kvalitetu izbora. Družići se sa duhovnom energijom, sad biram voljeti u čistoj ljubavi. Sad biram iz ljubavi ne biti hedonista, ne biti eksploatator materijalne energije, ne biti prirodno sukladno tome i konzument i eksploatator drugih živih bića, a to znači i nasilnik prema drugim živim bićima, tad se dovodimo u poziciju da postanemo čista duša predana Bogu i u potpunosti postanemo slobodni, uzimajući potpunosti utočište božanske osobe, stavljajući se u potpunosti pod upravo središnje božanske osobe, na način da ne želimo zapravo iz ljubavi prema Bogu imati više interese koje su odvojeni od njega. I to je zapravo najviša manifestacija slobode koju živo biće može postići. Toliko je moćno da ta vrsta slobode probljuje samog Boga. Kad izaberemo živjeti život ljubavne predanosti Bogu, ta ljubavna predanost zarobljava Boga. I to je zapravo put biranja i tad možemo birati. Odnosno tad dosežemo duhovnu transcendentalnu prirodu božanske osobe i više se ne rađamo u materijalnom svijetu. Međutim, svako rođenje, svakog živog bića, osim čistih duša koje Bog šalje u ovaj svijet, se događa pod strogim zakonima materijalne prirode. Ranije smo čitali da ni vlat trave ne raste bez božanske milosti. Jedni kažu da si se rodio kao sin Vasudeve i Devaki jer su se oni za to molili. Premda si nerađen, rađaš se za njihovo dobro i da bi ubio one koje zavide polubogovima. Drugi opet kažu da si se pojavio zato što te tvoj sin Brahma molio da smanjiš teret svijeta, punog jada i preopterećenog poput lađe na moru. Neki kažu da si se pojavio kako bi oživio predano služenje, slušanje, sjećanje i obožavanje i tako omogućio uvjetovanim dušama uronjenim u more materijalnih patnji da dostignu oslobođenje. O Krišno, oni koji neprekidno slušaju, pjevaju i sjećaju se svojih transcendentalnih djelatnosti ili se raduju kada to drugi čine, nedvojbeno vide tvoja lotosalika stopala koja jedino mogu okončiti uzastopno rađanje i umiranje. Ovo je zaključak Kuntinih molitvi. I sad Kunti moli za blagoslove. Još malo. O gospodine moj, sam si obavio sve svoje dužnosti za nas napuštaš danas. Iako potpuno ovisimo o tvojoj milosti i nemamo nikog drugog da nas zaštiti, sada kada su svi kraljevi u neprijateljstvu s nama. Kao što ime ugled tijela bivaju okončani nestankom životnog duha, tako će ako se ti ne budeš brinuo nama, sve naše slave i sposobnosti zajedno s pandavama i jaduima odmah nestati. O Gadadhara, Krišna, naše je kraljevstvo sada obilježeno otiscima tvojih lotosolikih stopala, zato izgleda prekrasno, ali kada odeš, više neće biti tako. Svi ovi gradovi i sela u punom su procvetu jer ljekovitog bilja i žita ima u izobilju. Drveće je bremenito plodovima, rijeke teku, brda su puno minerala, a oceani bogatstva, samo zahvaljujući tvome pogledu. O gospodaru svemira, o duše svemira, o kozmički obliče, molim te stoga, presjeci spone privrženosti koje me vezuju za moje rođake, Pandave i Vrišnje. O gospodaru Madhuva, kao što Ganga vječno teče prema moru, neka moja pozornost bude uvijek usmjerena na tebe i ni na kog drugog. O Krišna, o Arđunin prijatelju, o glavni među potomcima Vrišnija, ti uništavaš političke strane koje stvaraju uznemirenje na zemlji. Tvoja srčanost nikada ne smanjuje.
silažiš iz svog transcendentalnog prebivališta u ovaj svijet, kako bi krave Brahmane i Bhakte oslobodio patnje. Posjeduješ sve mislične moći i učitelj se čitavog svemira, svemogući si Bog i odajem ti svoje ponizno poštovanje. Sutra Goswami reče, slušajući molitve Kunti Devi sastavljene od probranih riječi u njegovu slavu, gospodin se blago smiješio. Taj osmijeh bio očaravajuć kao njegova mistična moć. Prihvativši tako molitve Šimati Kunti Devi, gospodin je kasnije obavijestio ostale žene o svom odlasku, ušavši u palaču u Hastinapuri, no na polasku ga je zaustio kralj Judištira, preklinjući ga s ljubavlju. Ovo ćemo ostaviti ipak za sljedeći put, tako da će biti i peti dio, odnosno spojit ćemo sa početkom sljedećeg poglavlja. Ja bih stao ovdje, ako ima neki komentar, pitanje ili nešto što želite podijeliti. Knjiga Putovanje duše od onog Kenneth Alper, psihijatra, gdje on pomoću hipnoze uvodi ljude u, onda su oni sjećaju prošlih života ovdje, i tamo se na izgled dolazi do zaključka da osoba bira svoje sljedeće rođenje. Ali stvari u tome što mi biramo, mi kad mislimo da biramo, to zapravo mislimo nemamo šta drugo izabrati nek to. To je naša sudbina, a mi mislimo da smo slobodni izabrali sudbina. Možemo reći kolokvijalno da biramo. Da, ali... Biramo djelatnostima i sklonostima koje smo stekli djelovanjem u ovom svijetu. Ali zapravo se to događa pod strogim zakonima materijalne prirode. Znači, sloboda izbora je u stvarnom smislu nula. Da, ne biramo zapravo. Da. Ne biramo, ali imamo osjećaj da biramo. Da. Pa čak možda, pa živo biće ne, živo biće koje umire u agoniji, živo biće najčešće umiru u agoniji i uopće ne mogu razmišljati o tome, nego su ono u panici, strahu, tjeskobi, boli i takvim iskustvima. A onda u suptilnom tijelu, kad se događa zapravo transport duše kroz suptilno tijelo u sljedeće tijelo, mi imamo neke, tako piše Bhagavatam, neka sjećanja, čak i kao embrio u maternici majke, je skroz osviješten. Ali je tijelo skučeno i ne može djelovati živo biće. I opisano je da se živo biće u toj poziciji moli Krišni da ga ne zaboravi kad se rodi, da uvijek bude u sjećanju na njega. Ali šok rađanja i susret sa novom atmosferom je ponovo gubitak tog sjećanja. I onda živo biće ponovo sve iz početka uči. Prepoznaje svijet koje okružuje i tako dalje. Tako da, ali u principu nema slobodu. Da. Stoga, birati kao primjer koji je u toj knjizi Karma, kao soba puna stolica, i onda ti dođeš i onako prirodno sjedneš na neku stolicu. Kao ti si zabrao tu. Ali to uopće nije tako. To je totalna špekulacija. Ne, nisi. To je neznanje zapravo. Nisi zabrao, nego su te gune pod upravom na duše teleportirale točno u određenu vrstu tijela i određenoj situaciji, okolnosti, obitelji u kojoj trebaš biti, kako bi proživio sreće i boli koje si zapravo stekao svojim djelovanjem u prošlom životu. To tako to je zapravo najveća mislika, gospodine, da sve što nam se dešava, mi smo sretni da smo tako se to dešava, zapravo nam se dešava pod prinudom. Ali isto vrijeme postoji zapravo, živo biće nikad nije uskraćeno za priliku i mogućnost da se ponovo poveže. U konačnici mi smrt doživljavamo tragično zato što smo vezani za to, jer nam je to osjećaj, mi pokušavamo kroz taj identitet tijela živjeti vječnu prirodu duše, koje, što nije moguće zapravo, ali imamo dojam kao, sad ja ću sad živjeti vječno, i onda je smrt tragedija, jer je to kao prestanak postojanja. Ali zapravo smrt je vrlo katarzična. Smrt poništava loše karmičke posljedice i u sljedećem rođenju nastavljamo rasterećeni od određenih karmičkih posljedica. To tako funkcionira.
Ok, možda neko želi još nešto, ako ne, hvala. A stvarno, meni ništa ne prikazuje. Poštovanje, čini mi se da sljedbenici zakona privlačnosti, rekonekcije, itd. lakše dolaze do realizacije sinkroniciteta paralelnosti. Možemo li imati koristi od njihovih metoda? Hvala. Marina Latković. Hvala na pitanju. Mislim, zakon privlačnosti funkcionira ako ga pravilno razumijemo. Ali poanta je da moramo razumjeti da mi nemamo potpunu kontrolu nad zakonom privlačnosti. Jer u konačnici princip druženja je također funkcionira po principu zakona privlačnosti. S kim si, takav si. Ako se družiš s određenom energijom, s određenom atmosferom, ako se družiš s određenim kvalitetama ili nekvalitetama, onda razvijaš takve sklonosti i privlačiš to u svoj život. Tako da to funkcionira na taj način. Ali, nažalost, zakon privlačnosti ne funkcionira, ili na sreću, ne funkcionira po principu instant iskustva. Jer nije da svi ljudi privuku, recimo, vi slušate o zakonu privlačnosti i želite prizvati obilje u svoj život. I sad privlačite tu energiju, ali vam se ne dogodi obilje. I onda vam možda učitelj zakona privlačnosti kaže, a ne radiš to sigurno dobro. Ne, nego ti karma nije da možeš ti privlačiti i raditi sve što je potrebno, ali ti prarabda karma nije da ćeš to sad dobiti kad bi ti to htio, nego ćeš morat čekat za to, vjerojatno. Da te zakon privlačnosti ne odradiš kako treba, zakon ti karma ti ne dozvoli da budeš autentičan u tom zakonu. Upravo to, jer nije to samo mentalno ulaganje napora. Zapravo, princip koji objašnjavaju vede je dharma arta kama moksha. Ako želiš materijalni prosperitet, živi darmično. Ako živi, nekad je to teško spojiti. Ne, ja moram se teško mučiti, raditi da zaradim pare. Ili moram nešto smuljati, skenijati, snaći se da zaradim pare. To tako izgleda. Ali ako u bilo kojem naporu koji činimo, čak i onom kojim zarađujemo novac, ako smo etični, ako smo odgovorni, ako smo postojani, ako smo pošteni, to je slijeđenje principa dharme. I to će donijeti obilje. Ali možda ne u kontekstu ovog života, prarabde očitovane karme ovog života, nego u sljedećem životu. Možda će donijeti u ovom životu, ali najčešće ne. Tako da, zakoni i karme su jako kompleksni i opet se stavljamo u poziciju, sa tim zakonom privlačnosti, mi se stavljamo u poziciju ponovo kontrolora i uživatelja, što je zapravo, to nije naša prirodna pozicija. Recimo, daću primjer. Prabhupada je dobio uputu o širenju misije duhovnog znanja u životnoj dobi 26 godina. I u to vrijeme je bio vrlo perspektivan mladi stručnjak na području, dakle on je završio farmaciju ili tako nešto, kemiju, farmaciju, ali iz protesta prema britanskoj vlasti nije htio uzeti diplomu. Ali je bio obrazovan i bio talentiran i htjele su ga razne, jedna od vodećih farmaceutskih kompanija u Indiji, u Kalkuti, čak je to spomenuto negdje u njegovoj biografiji, ga je željela za menadžera. I pravo da već, samo da sam sjedio u uredu dobio bi 10.000 rupija. U ono vrijeme to je ogroman novac. Ali Prabhupada nije pristao na to. I onda ga pitaju učenici zašto, i on kaže, I was young, puffed up. I wanted to do this on my way. Bio sam mlad, malo onak umišljen, i htio sam na svoj način. I Prabhupada je počeo svoj privatni biznis. I kad je prepoznao vrijednost duhovnog znanja koje je stekao od duhovnog učitelja, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura, žarko je želio asistirati. I razmišljao za to mi treba novac. I on bi zaradio neki novac, ali bi ga gubio. Zaradio, gubio. I na kraju je ostao bez sveg. Dakle, ne možemo reći da on nije prakticirao principe privlačnosti, zakona privlačnosti. On je želio privući bogatstvo, odnosno materijalno obilje, da bi mogao ispuniti svoju misiju. Međutim, Krišna ima drugačiji plan. I kad je
kad je zbrinuo obitelj i već ono ostao bez tog da je ostvario onaj imetak koji je smatrao da bi mu bio potreban, posvetio se potpuno duhovnom životu i počeo živjeti kao isposnik. Dakle, biti sanjasi danas u zapadu, u međunarodnom društvu za svjesnost Krišne, je nešto dijametralno suprotno od onog što je bilo sanjasi u pravopadinom životu. Danas biti sanjasi u Hare Krishna zajednici znači da dobijete ono najbolju uslugu, palače, obilje, ni o čemu ne morate razmišljati. Dakle, zbrinuti ste na najvišoj razini komfora, što je znak devocije i ljubavi bakta, učenika i tako dalje. I sad je na svakom sanjasiju kako će on to koristiti, da li će to konzumirati isto. Kao sanjasi možete biti hedonisti. Nije, sanjas ne znači nužno čisti bakta Krišna. Ali sanjas za Prabhupada znači da živite u neki od vas koji ste bili u Vrindavanu i posjetili Radha Damodar Temple, znate kako je Prabhupada živio. U dvije male sobice, u starom hramu i jednostavan isposnički život, bez redovnih primanja financijskih, nego jednostavno duhovnim kvalitetama vi ćete inspirirati ljude da vam ono asistiraju u smislu da vam pruže prasadam ili nešto. I sanjas je odvojenik, on nema potrebu akumulirati ništa sa strane za sutra, nego jednostavno živi život potpune predanosti Bogu, ovisit će o tome što mu Bog tog dana da. To znači istinska sanjasa. I kada je Prabhupad u konačnici pod teretom godina koje prolaze i njegove već pozne životne dobi osjećao, ali moram nešto učiniti da pokušam ostvariti misiju koju me učitelj dao, Krišna je izmanifestirao da je dobio besplatnu kartu za parobrod, dakle ne baš previše luksuzno i ugodno putovanje, već mjesec dana na parobrodu, teretnom brodu koji je imao 2-3 kabine, i došao na zapad bez ikakvog utočišta, ičeg, bilo čeg drugog, bez kinte u džepu, samo kopče knjiga. Ali njegova vjera u Boga i misiju duhovnog učitelja je manifestirala po principu zakona privlačnosti, ali skroz na drugačiji način od njegovog izvornog plana. Ja ću zaraditi svojim parama, meditirat ću i želim misiju. Ne, nego potpunim prepuštanjem Krišni, koje je Prabhupad svoje osjećaje prekrasno opisao u pjesmi Markine Bhagavata Dharma, koju je napisao kad je pristao u Bostonsku luku, gdje se stavlja u poziciju potpune ovisnosti. Učini da plešem, učini da plešem, učini da plešem onako kako ti sviraš. Želim biti instrument. Ti si me doveo ovdje jer imaš neku misiju za mene. Dali su mi titulu Bhaktivedanta. Po tvojom moći, iluzije, ovi ljudi misle da su sretni pod utjecajem gune, neznanja i strasti. I jedino ako ti učiniš moje riječi privlačnim za njihov um ili da taknu njihovo srce, može se dogoditi promjena. Nikako drugačije. I onda mu Krišna šalje učenike, šalje mu projekte. Na kraju Prabhupad je za tih 12 godina materijalno gledano stekao ogromno materijalno obilje. On je doživio tiraže svojih knjiga u desetine milijunskih naklada. To su ogromni resursi. Ali nikad nije razmišljao, to je moj novac. Nego Krišna je taj novac poslao da ga služim. Ja sam htio, I did it my way, ja sam htio to učiniti na moj način, a Krišna mi nije dao da bude na moj način, nego me stavio u poziciju, dao mi priliku da mu se predam i onda je Krišna učinio na svoj način. I to Prabhupad govori, ovo je iznad svakog očekivanja, ovo je neshvatljivo. I to je tako. Tako da treba razumjeti što znači zakon privlačnosti. Možemo na kraju biti jako frustrirani i uznemireni. Mi sjedimo, vizualiziramo, radimo mape, vizualizacije svoje budućnosti, svoje sreće i na kraju se ništa ne izmanifestira. I to može biti jako, jako bolno i razočaravajuće iskustvo. Jako puno energije uložene, jako puno kontemplacije, jako puno molbe i tako dalje. Međutim, ako to vrijeme i energiju iskoristimo da pokušamo iz pozicije u kojoj jesmo služiti Krišnu, ovisit će o njegovoj milosti, onda stvari mogu funkcionirati drugačije. Naravno, ako imamo čvrsto uvjerenje u principe zakona privlačnosti na toj razini, da, ok, možemo pokušati primijeniti i vidjeti što će se dogoditi. Tako da, može. Moje iskustvo je da ako želimo služiti Krišnu,
baš intenzivno, Krišna će dati resurse koji su nam potrebni. I što je naša želja veća da ga služimo i kapacitet da nesebično služimo, to će i resursi koje nam Krišna daje biti veći. U suprotnom, dobit ćemo ono što nam je prarabdha karma, ono što smo zaslužili u prošlom životu. Ne znam da li to zadovoljavajući odgovor. Ili ima još koje pitanje ili komentar? Ok. Kako ja to ne vidim?